Dobrodošli u kratku prezentaciju za početnike kako otvoriti račun za elektronsku poštu, naravno besplatni. Ja ću koristiti Google koji je dosta popularan i on vam nudi osim besplatne elektronske pošte još dosta drugih servisa. Bilo kojem internet pregledniku je potrebno napisati Gmail, da li je to internet, da li je Firefox, svejedno. I dobit ćete prvi odgovor i na tu se odmah kliknemo da idemo dalje. I ovdje vidite veliki jedan gumb, znači idemo na izradu računa. Ovdje je naravno potrebno napisati osnovne podatke, ime i prezime kao što vidite. Evo ja ću za primjer staviti ovako. No to nije toliko bitno, ovo može biti ili kako god vi to želite, čak i ovdje. Ali ovdje je dosta bitno da ne smije imati nikakvih razmaka. Znači ovdje kod imela računa nema razmaka, nema kvačica i nema velikih, izbjegavajte velika slova. Brojevi postoje, mogući su tako, ali umjesto razmaka uvijek stavite točku. Kad kliknete dalje na sljedeći tu, na sljedeće polje za stvoriti zaporku, vidite da se već netko registrirao na to ime. I oni sad, evo ga, Google sam nudi neka od ovih mogućnosti. Doduše vi možete izabrati što god hoćete, možemo staviti 33. Znači ako nije zauzeto, ono će biti dostupno. Tu je sad potrebno upisati nekakvu zaporku. Naravno morate je ponoviti. Dobro, ovo isto možemo staviti bilo što. Neki datum. Telefon i trenutna adresa nisu toliko uvjetni, no ovo je uvjetno da se upiše ovo što piše na ekranu. Ukoliko ovo dobro ne vidite, kliknite da se ovdje obnovi ta šifra ili slika, pardon, za provjeru. Znači potrebno je ovo sve upisati. 433 4801 i prihvatiti. Ovo je bitno kliknuti da se prihvaćaju pravila uvjeti pružene usluge. Idemo na sljedeći korak i evo ga, došlo je do uspješne registracije. Sad je trebalo samo se treba prijaviti, onda tu vidite možete dodati neku sliku za svoje osobne. I pošto sam sad već i unio šifru, automatski me Google Mail, znači stavlja, već mi je otvoren račun i ima mogućnosti, znači za provjeru pošte, za pregled YouTube, karte, disk i Google Plus, što je nešto kao Facebook. Znači imate dosta drugih usluga osim same pošte što je možete koristiti ovdje. Em što imate puno i mjesta na ovom samom disku, također imate i mogućnosti za sve ostale usluge. Evo, ovo je samo početak, kako vidite imate sve, vam je više manje na hrvatskom. Ukoliko ste, ne znam, prijavljeni na engleskom, bit će vam na engleskom, ali naravno vi to možete i sve u opcijama staviti da bude i na hrvatskom jeziku. I to je bilo to. Ovo je za sad za početak, ovo je moj prva moja uputa, nadam se da će drugi put biti malo bolje. Hvala.